Papa Franjo dobio je novi luksuzni Lamborghini, međutim nije sjeo za volan, već se samo potpisao i blagoslovio skupi automobil. Poglavar Katoličke crkve neće se voziti tim autom, nego će on biti prodan. Cijena osnovnog modela je 183.000 eura, a s obzirom na to da je ovaj iz ograničene serije i namijenjen papi, vjerojatno će njegova cijena biti mnogo veća. Zarada će ići u humanitarne svrhe, a dio i kršćanima u Iraku kako bi obnovili svoje zajednice nakon razaranja od strane terorista Islamske države.